Na korzo je na radost najmlađih 17. godinu u nizu stigao veseli vlakić Djeda Mraza. I ove je godine to jedini vlakić od 4 najveća hrvatska grada koji ne naplaćuje vožnje. Rijeka ima tu čast da se djeca, nije samo djeca Rijeke, nego i svi oni iz prigrada, iz, rekli bi, riječkog okružja se voze besplatno. Svoju prvu vožnju odradio je jutro. Sa Velike i Male vozit će sve do 7. siječnja iduće godine na relaciji Jelačićev trg, ulica Ante Starčevića, Korzo, Jadranski trg i natrag. Posebno mi se sviđa i boja vlakića, što ne trebam posebno naglašavati, ali evo sve što je u ovom adventskom i crvenom okruženju je hvale vrijedno. Drago mi je da evo već koju 17. godinu za redom osiguravamo praktički besplatni vlakić od svih velikih gradova u Hrvatskoj i neka vlakić krene jer ne bi smio kasniti, obično vlakovi u Hrvatskoj ne kasne. Jutarnji termini za vožnju vlakićem radnim danom od 10 do 13 sati rezervirani su za vrtiće i škole, dok su popodnevni termini od 16 do 19 sati rezervirani za građane, izuzev 24., 25. i 31. prosinca i 1. siječnja kada vlakić neće voziti. Od 18. do 23. prosinca vlakić će u poslijepodnevnim satima voziti 1 sat duže, dakle od 16 do 20 sati. Ono što bi svakako napomenuo da se vrtići kojih već sad imamo preko 1000 djece je rezerviralo preko svojih vrtića i škola vožnje vlakićem, odnosno svih stanica Dobrog djedice, da se jave u informativni centar ili na mail info@visitrijeka.hr ili na telefon kako bi rezervirali svoj termin ove godine za vožnje. Turistička zajednica grada Rijeke uz vožnju vlakićem za najmlađe nudi i slikanje na klupici božićnih uspomena, te nezaboravan susret s Djedom Mrazom i vilenjacima u poštanskom uredu Djeda Mraza u Riječkom tunelu.